povratnik Kačević Ramo, povratio se ovdje, ovdje mi je lijepo, fino, živimo ovdje. Ja i žena mi, i sinovi nam dolaze i rade ovdje, pomažu. Eto. Ja bih htjela da eto poselamim, ako me vidu gledala moja djeca u Americi, svu svoju djecu da poselamim i da kogod ja interesovan selamim svakog ko me bude gledao. I eto, fino mi je u žepi što sam se vratila, volim što u žepi živiti. Ja poselamim ja sinove i unučad i snaje u Americi.